jer smo mi, moram ispričati jedan fenomenalan vic na temu ovih naših prostora, mislim da će nas se uklopiti. Došao je ministar vojske predsjedniku Kine, ako se to tako zove, da je to ministar, i rekao mu je: gospodine predsjedniče, ili druže već, Crnogorci su odlučili da će nas napasti, objavili su rat nama. I govori: pa tko su Crnogorci? Pa to je jedno pleme, pa koliko ih ima, pa 500.000. I sad pita predsjednik Kine: u kom hotelu žive? Ja mislim da su sve ove državice, takozvane, to nisu države, to su nečije kolonije, zapravo hoteli sa sve praznim sobama. Recimo, Srbija je jedan hotel, Crna Gora je hotel, Kosovo je američki hotel, Hrvatska je američki hotel, a Srbija još se ne zna čiji hotel je. Vaš predsjednik je sad bio kod Putina, nisam baš stekla dojam da se Putin nešto izjasnio da ćete vi biti